Koji su najčešći uzroci natečenih nogu i nogu? Najveći uzrok natečenih nogu i nogu uzrokovan je povećanim nakupljanjem tekućine kada sjedite ili stojite duže vrijeme bez uključivanja položaja. Ozbiljni zdravstveni uvjeti također mogu uzrokovati oticanje, kao što su tromboza dubokih vena, limfedem, celulitis i zatajanje srca. Jesti hranu koja je bogata natrijem i ne pije dovoljno vode također može dovesti do oticanja i nadutosti cijelog tijela. Sjedeći za stolom dok radite cijeli dan ili stojeći na jednom mjestu bez kretanja, uobičajeni su uzroci natečenih nogu i nogu. To se obično može lako riješiti kretanjem tijekom dana i dobivanjem odgovarajuće vježbe pijenje puno vode i držanje podalje od namirnica koje mogu uzrokovati nadimanje kao što je višak soli također može pomoći u smanjanju otoka prekomjerna tjelesna težina ili trudnoća također može uzrokovati oticanje stopala i nogu u trudnoći je to djelomično zbog dodatnog protoka krvi u tijelu Dodatna težina oko sredine u oba slučaja također može ometati drenažu tekućina iz tijela i dovesti do oticanja. Liječenje je općenito isto kao kod oticanja uzrokovanog nedostatkom pokreta. Gubitak težine također može pomoći. Ponekad je zaotečene noge i noge krivo ozbiljno zdravstveno stanje. Celulitis je stanje uzrokovano infekcijom kože koja može uzrokovati oticanje. Dodatni simptomi su obično prisutni i mogu uključivati crvenilo, bol, bol, temperaturu i toplinu u zahvaćenom području. Liječenje općenito uključuje antibiotike. Kongestivno zatajenje srca također može uzrokovati oticanje stopala i nogu, kao i oticanje abdomena. Može biti uzrokovano previše tekućina koje se zadržavaju u tijelu i presima. Kako srce pumpa krv manje učinkovito, čak i više tekućine se zadržava i stanje se pogoršava. Lijekovi i ponekad operacije su često potrebni. Proširene vene i duboka venska tromboza oba su stanja koje mogu dovesti do oticanja nogu i stopala. Proširene vene su općenito natečane i ispunjene krvlju, dok se duboka venska tromboza odnosi na ugruša krvi u venama. Ova stanja su povezana jer su proširene vene osjetljivije na zgrušavanje nego što je to uobičajeno.